ne citiraju zbog gluposti. Dobro večer, poštovani gledaoci. Dobro zdravlje, sloga, mir i uspostavljanje normalne države želje su koje je na božićnom prijemu uputio nadbiskup vrhbosanski kardinal Vinko Puljić. Poželio je da svi građani budu jednaki pred zakonom, pogotovo kada su u pitanju zaposlenja. Ovo naše druženje smatram stvaranjem ozračja, pomirenja i otvorenosti, kao i uvažavanja različitosti u jednakopravnosti, kazao je kardinal. U nastavku donosimo dijelić praznične atmosfere sa prijema kod kardinala. Pratite naš programski sadržaj na YouTube kanalu TV1 HD. Najaktuelnije vijesti, ozbiljni sagovornici, provjerene informacije.